Dragi učenici, dobar vam dan. Lijep pozdrav na početku još jedne video lekcije iz geografije. Danas ćemo završiti naše putovanje Sjedinjenim Američkim Državama i ostvarit ćete na kraju ove video lekcije ishode koje smo zadali još na početku prošle, kao i očekivanje međupredmetne teme uporaba informacijske i komunikacijske tehnologije. Ali za početak, zadatak za vas. U ovome zadatku potrebno je povezati ime grada i njegov popularan naziv. To su Chicago, Las Vegas, Los Angeles i Miami. A popularni nazivi su grad zabave, magični grad, Big Orange ili vjetroviti grad. Pokušajte razmisliti, možda su vam neki od ovih popularnih naziva poznati i pokušajte spojiti ih s odgovarajućim imenom grada. Ako ste malo razmislili, idemo provjeriti do kojih ste odgovora došli. Za Chicago često kažemo da je i vjetroviti grad. Las Vegas naziva se i gradom zabave. Za Los Angeles možemo koristiti Big Orange, a Miami se naziva i magičnim gradom. Najprije ćemo malo ponoviti što smo radili u prošloj video lekciji, koje smo to gradove obišli, a onda nakon toga nastavljamo s putovanjem po ostalim gradovima Sjedinjenih Američkih Država. Svakako otvorite ispred sebe geografsku kartu Sjedinjenih Američkih Država i možemo krenuti. Prošloga puta rekli smo da je glavni grad ove države Washington DC. Pronađite ga na svojoj geografskoj karti, nalazi se ovdje. U glavnome gradu živi američki predsjednik sa svojom obitelji i to u rezidenciji koja se naziva Bijela kuća. Inače, grad Washington dobio je ime po prvom američkom predsjedniku, a to je bio George Washington. Evo još nekoliko fotografija glavnog grada. A nakon glavnog grada odlazimo u najveći grad ove države, a to je New York. Isto bi vam trebao biti zaokružen od prošloga puta na vašoj karti. To je grad koji nikad ne spava, grad koji predstavlja i financijsku moć ove države, posebno Wall Street. To je i jedna od najvećih luka ove države, a poznati simbol je kip slobode. Rekli smo da se ovaj grad sastoji od nekoliko velikih dijelova, a to su Manhattan, Queens, Brooklyn, Bronx i Staten Island. A najviša građevina u ovome gradu je Empire State Building. Sada idemo dalje, još ćemo se uvijek zadržati na prostoru megalopolisa Bowash i idemo do grada Bostona. Pronađite ga na svojoj karti, nalazi se evo ovdje i možete ga zaokružiti. Zanimljivo je da stanovnici Bostona, bez obzira koliko imaju godina i kakve su vremenske prilike, svakodnevno trče. Inače se ovaj grad naziva i koljevkom suvremene američke povijesti, a ovdje su se odvili i brojni događaji koji su prethodili proglašenju neovisnosti, a o njima ćete govoriti iz povijesti. Ovo je svakako i gospodarsko i kulturno središte SAD-a, ali treba spomenuti da se radi i o sveučilišnom centru. Tu se nalazi jedno od najpoznatijih sveučilišta, a to je Harvard. Isto tako, to je i znanstveni centar, ovdje se nalazi poznati institut MIT, odnosno poznati tehnološki institut. Nakon Bowasha i gradova ovog megalopolisa idemo dalje. Idemo do grada koji je središte automobilske industrije, a to je grad Detroit. Pronaći ćemo ga na geografskoj karti i slobodno ga zaokružite. Panorama ovog grada izgleda
ovako, a tu se nalaze i brojne tvornice različitih autoindustrija i ono što je za sve njih karakteristično da se radi o modernoj industriji, gdje velik dio poslova obavljaju roboti. Malo kasnije više ćemo govoriti o industriji u Sjedinjenim Američkim Državama. Nakon Detroita odlazimo do sljedećeg grada, to je grad koji se nalazi na obali jezera Michigan, a radi se o Chicagu. Evo, nalazi se ovdje. Zaokružite ga na svojoj karti. Inače, ovo je grad koji je prema broju stanovnika treći grad SAD-a. Važna je luka na Velikim jezerima i ovdje je početak poznate ceste u SAD-u, to je Route 66, odnosno cesta 66, koja od Chicaga ide i završava, vidjet ćemo, blizu Los Angelesa. Ako pratite i ako gledate svake godine film Sam u kući i sve one njegove nastavke, onda je upravo Kevinova kuća u ovome gradu. Nakon Chicaga odlazimo do sljedećeg grada, a to je Minneapolis. Nalazi se evo ovdje, pronađite ga na geografskoj karti i zaokružite. Odmah pogledajte koja velika rijeka prolazi ovim gradom. Ta rijeka je ujedno i najvažniji unutarnji plovni put Sjedinjenih Američkih Država. Vjerujem da ste pronašli da se radi o rijeci Mississippi. Sjedinjene Američke Države jedna su od najvećih industrijskih velesila svijeta. To je država koja ima razvijenu raznovrsnu industriju. U početku industrija se razvila na području uz velika jezera i uz prostor Apalačkog gorja, budući da su to područja bogata ugljenom i raznim rudama. Tu su se razvile i prve industrijske grane, one klasične kao što su crna i obojena metalurgija. Radi se o toj prvoj industriji, staroj industriji i često taj pojas nazivamo Rust Belt ili pojas hrđe. S vremenom dolazi do preusmjeravanja na druge industrijske grane kao što su recimo farmaceutska, računalna, elektronička i one se počinju koncentrirati na jugu i na jugozapadu države u pojasu koji se naziva Sun Belt. Zajednička im je upotreba visokih tehnologija, kao i visok stupanj mehanizacije i automatizacije. Isto tako na području uz Meksički zaljev svakako treba spomenuti i petrokemijsku industriju. Danas zbog toga postoje i migracije stanovništva iz Rust Belta u Sun Belt. U Sjedinjenim Američkim Državama jako je važna i poljoprivreda. Međutim, poljoprivreda je moderna, mehanizirana i ne zapošljava velik broj radne snage. Sjedinjene Američke Države bile su jedna od prvih država svijeta koje su osuvremenile svoju poljoprivredu, koje su, na primjer, uvele umjetno natapanje, umjetna gnojiva, ali isto tako uvele su i sustav poljoprivrednih pojaseva ili beltova. Odnosno, oni su podijelili svoju državu na određene pojaseve. U svakom pojasu uzgaja se samo ona kultura ili one kulture koje na tom prostoru najbolje uspijevaju. Tako na ovom prostoru uzgaja se pšenica. Na ovome prostoru kukuruz, ovdje je razvijeno govedarstvo. Na ovome području uzgaja se duhan, zatim pamuk, a na krajnjem jugu riža, šećerna trska i agrumi. Evo, kao što možete vidjeti, radi se o mehaniziranoj poljoprivredi. Takav način poljoprivredne proizvodnje ima
i svoje prednosti, ali ima i nedostataka. Svakako je prednost jer se radi o učinkovitoj poljoprivredi. Znači, uzgaja se ona kultura koja u tim uvjetima najbolje uspjeva. Zbog toga su i veliki prinosi i zbog toga su Sjedinjene Američke Države i veliki izvoznik, kao što je recimo pšenica, kukuruz, veliki izvoznik uljarica, pamuka, voća, povrća, duhana. Ali isto tako, ako se više godina uzgaja ista kultura na istom tlu, dolazi do osiromašenja tla. I zbog korištenja umjetnih gnojiva, pesticida, dolazi i do prekomjernog onečišćenja. I o tome isto treba voditi računa. Sjedinjene Američke Države jedna su od gospodarski najrazvijenijih država svijeta. Bruto domaći proizvod po stanovniku iznosi oko 60 tisuća američkih dolara. Budući da se radi o visoko razvijenoj državi, onda i ne čudi da je najviše zaposlenih u tercijarnom sektoru, odnosno djelatnostima poput trgovine, bankarstva, turizma ili prometa. I upravo idemo u sljedeći grad, to je Atlanta, koji je poznat i po turizmu, ali isto tako je važan za zračni promet. Nalazi se ovdje i možete ga pronaći na svojoj karti i zaokružiti. Svake godine u Atlantu dolazi i velik broj turista. Jedna od turističkih atrakcija je i muzej Coca-Cole, ali svakako je važan grad jer se u njemu nalazi jedna od najvažnijih zračnih luka, ne samo SAD-a, nego i svijeta. Evo je prikazana na ovoj fotografiji. Nakon Atlante idemo na poluotok Floridu, idemo u grad Miami. Pronađite ga na svojoj karti i zaokružite. Zbog ugodne tople klime ovo je područje vrlo važno u turističkom smislu i važna je destinacija za odmor. Ali isto tako, baš zbog tople klime na ovom prostoru živi i velik broj umirovljenika. Važno je isto tako u ovome prostoru spomenuti grad New Orleans. Nalazi se evo ovdje, pronađite ga na svojoj karti. Odmah i pronađite ime rijeke na čijem se ušću nalazi ovaj grad. Ovo je jedan od najstarijih gradova, a osnovali su ga Francuzi. Vjerujem da ste pronašli da se radi o rijeci Mississippi. Evo, pratili smo je od Minneapolisa i došli smo do njenog ušća u Meksički zaljev. To je grad koji je poznat isto po glazbi, po brojnim festivalima i to sve privlači turiste, ali nažalost ostaće nam u sjećanju i po velikoj prirodnoj nepogodi koja ih je pogodila 2005. godine u kolovozu, kada je ovaj grad uništio uragan Katrina. Grad je tada, kao što možete vidjeti, poplavljen. Na nekim mjestima visina vode bila i 9 metara, a poginulo je i više od 1000, po nekim procjenama i 1500 ljudi. Nakon New Orleansa malo ćemo se ovdje zaustaviti kako bismo vidjeli kojim to neobnovljivim izvorima energije raspolaže SAD. Svakako već smo spomenuli ugljen kao jedan od preduvjeta razvoja prve industrije, ali važan energent je svakako nafta. Osim obala Meksičkog zaljeva, prostor Kalifornije, ali isto tako i Aljaske, obiluje zalihama nafte. Osim domaćih zaliha, brojne količine i velike količine nafte ova država uvozi. Upravo je nafta bila jedan od glavnih razloga razvoja petrokemijske industrije na prostoru Houstona. Pronađite taj grad i zaokružite ga. U blizini
ovog grada nalazi se i luka za lansiranje i praćenje svemirskih letjelica. To je grad, rekla sam malo prije, u kojoj je razvijena petrokemijska industrija, postoje razne rafinerije. Međutim, osim neobnovljivih, važni su i obnovljivi izvori energije, koji su puno prihvatljiviji ekološki. Isto tako ovaj prostor, znači Sunbelta, je odličan i ima odlične predispozicije za korištenje solarne energije. Isto tako prostor Kalifornije koristi vjetroelektrane, odnosno energiju vjetra. Zatim područje koje je seizmički aktivno i dio Pacifičkog vatrenog prstena može koristiti i geotermalnu energiju. To su ova područja označena na ovoj tematskoj karti ljubičastom bojom. Evo vjetroelektrane, odnosno korištenje solarne energije. Idemo sada do sljedećeg grada, to je Dallas u državi Texas. Pronađite ga na svojoj karti i zaokružite. Ovaj grad, osim što je poznat po velikoj zračnoj luci, svakako će ostati zapamćen u povijesti kao grad u kojem je ubijen američki predsjednik Kennedy. A nakon Dallasa idemo do grada zabave, odnosno idemo u Las Vegas. Pronađite ga na svojoj karti. Las Vegas je grad koji svake godine posjeti preko 40 milijuna posjetitelja. To je grad koji danonoćno živi, prepun je hotela, kockarnica i zapravo je turizam glavni izvor prihoda ovog prostora. Međutim, zanimljivo je spomenuti kako se ovaj grad razvio zahvaljujući dolasku željezničke pruge. Nakon Las Vegasa idemo do sljedećeg grada, to je Los Angeles ili kako ga češće zovemo LA. Nalazi se na obali Tihog oceana i to u saveznoj državi koja se naziva Kalifornija. Svakako je centar filmske industrije, brojni filmovi upravo nastaju ovdje. Ako se sjećate, kad smo govorili o Chicagu, spomenuli smo da tamo počinje poznata cesta Route 66, a ona završava u blizini Los Angelesa. Bogat elitni dio ovog grada naziva se Beverly Hills. A u blizini Los Angelesa nalazi se i Disneyland, prvi tematski park na svijetu. Prošli puta govorili smo o Waltu Disneyu i njegovim animiranim junacima i većinu njih možete vidjeti u tematskom parku. Nakon Los Angelesa idemo do grada koji je poznat po mostu, a to je San Francisco. Pronađite ga na svojoj karti, a ovo je most koji je svakako glavni simbol ovoga grada. Taj most nosi ime Golden Gate, odnosno Zlatna vrata. Inače, u ovome gradu nalaze se i najstrmija ulica, ulica koja najviše vijuga, a u blizini San Francisca nalazi se i jedno područje u kojem ima jako puno raznih kompanija visoke tehnologije, a naziva se Silicon Valley ili Silicijska dolina. Google, Apple ili ovdje prikazani Oracle tamo imaju svoje tvrtke. I idemo sada do najkišovitijeg grada u Americi, a to je Seattle. Evo ga ovdje. Taj grad je centar moderne industrije. Nakon Drugog svjetskog rata ovdje se razvila avionska industrija. U gradu je osnovan Boeing, odnosno najveći svjetski proizvođač aviona. Kasnije mu je sjedište premješteno, ali tvornice su ostale ovdje.
Vidjeli smo sada koliko su privlačni, lijepi svi ovi gradovi SAD-a. Međutim, osim tih gradova, turiste privlače i prirodne ljepote. Svakako najljepše prirodne ljepote zaštićene su kao nacionalni parkovi. Sada ćemo vidjeti samo neke od njih. Najprije krećemo na prostor Floride gdje se nalazi nacionalni park Everglades. To je močvarno područje u kojem vidimo žive razne životinje od zmija do krokodila i koje onda isto privlače velik broj turista svake godine. Specifična vegetacija čije je korijenje u vodi, znači ove mangrove šume. Nakon parka Everglades idemo do prvog nacionalnog parka, ne samo u SAD-u, nego i na cijelome svijetu. To je nacionalni park Yellowstone. Evo ga, ovdje proglašen je nacionalnim parkom 1872. godine. Poznat je po gejzirima, po raznim životinjama, termalnim izvorima, a isto tako i po super vulkanu. Ovo je svakako najpoznatiji gejzir, naziva se Old Faithful, odnosno Stari vjerni i svake 92. minute izbacuje ovako vruću vodu u obliku vodoskoka. Česti su potresi na ovome mjestu, tako da je ovo zapravo seizmički aktivno područje. Nakon Yellowstonea krećemo do doline smrti. Budući da se radi o suhom prostoru, vegetacije nema, životinjski svijet je isto vrlo oskudan i zbog toga je dobila i ovaj naziv. I na kraju idemo do nacionalnog parka s kojim smo se već upoznali, to je kanjon rijeke Colorado, odnosno Grand Canyon. I za kraj došli smo do samovrednovanja. Pročitat ću vam ovdje nekoliko navedenih tvrdnji i vi razmislite o svakoj. Nakon toga odabrat ćete jedan od ova tri ponuđena emotikona. Ako ste s tvrdnjom suglasni, ako se s njom slažete, onda ćete nacrtati u svoju bilježnicu jednog smješka. Nakon toga, ako pročitam neku tvrdnju s kojom djelomično ste suglasni ili niste baš upoznati s pojmovima koji se javljaju u toj tvrdnji, onda ćete nacrtati ovog ravnodušnog emotikona. A ukoliko se uopće ne slažete s tvrdnjom, onda možete izabrati ovaj posljednji tužni emotikon. Pa krenimo. Prva tvrdnja je znam imenovati glavni grad Sjedinjenih Američkih Država i pokazati ga na geografskoj karti. Mogu imenovati nekoliko najvećih gradova SAD-a i pokazati ih na geografskoj karti. Mogu navesti nekoliko nacionalnih parkova SAD-a i opisati njihovo glavno obilježje. Svidio mi se rad pomoću Google Earth-a i volio bi ga isprobati. I posljednja tvrdnja, upotreba geografske karte olakšava mi učenje geografije. I ovi emotikoni koje ste nacrtali i vama će biti dobar pokazatelj što još trebate uvježbati. A da biste mogli uvježbati ove sadržaje o kojima smo govorili, pripremila sam vam jednu kartografsku vježbu do koje možete doći pomoću ovdje navedene poveznice ili QR koda. I time smo došli do kraja današnje video lekcije. Puno vam hvala na pažnji i do sljedećeg puta lijepo vas pozdravljam. Doviđenja!